A naš gost u Zagrebu je predsjednik Hrvatskog novinarskog društva Hrvoje Zovko. Dobrodošli. Evo na samom početku, kako komentirate odluku Ustavnog suda koja bi trebala dakle korigirati dosadašnju sudbenu praksu u tužbama protiv medija? Koliko je to važno i što će značiti za novinarsku struku? Pa prije svega dobar dan vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Mi u Hrvatskom novinarskom društvu pozdravljamo ovakav stav Ustavnog suda. Smatramo ga jako dobrodošlim i na tragu onih stavova koje već duže vrijeme zastupa i Hrvatsko novinarsko društvo. Treba reći da su ovo stavovi na tragu onih preporuka Europske konvencije za ljudska prava i Europskog suda za ljudska prava, u kojim se vrlo jasno govori da je sloboda govora jedan od temeljnih postulata svakog demokratskog društva, u kojem oni koji su na javnim dužnostnicima, ja bi tu proširio sve ne samo na političare, nego i na sve one koji obnašaju javnu dužnost koju javnost plaća, moraju biti podložni jednoj široj kritici, u nekim čak situacijama dozvoljene, ako tako možemo reći, vrijeđanje, ako je interes u javnosti. Jer smo do sad imali situaciju da zbog najblaže kritike političari bi, pa moram reći u tom slučaju i suci su tužili medije. Jednostavno mislimo da bi u ovom slučaju trebali ovu preporuku Ustavnog suda prihvatiti redovni sudovi. Nažalost, u mnogim situacijama do sad ti redovni sudovi, iako su bili dužni, nisu prihvaćali ni preporuke Europskog suda za ljudska prava, jer da su prihvaćali, Hrvatska ne bi sada bila zemlja u kojoj se trenutno vodi 1163 sudska procesa protiv novinara i medija. Poništene su 4 presude prema kojima su novinari trebali platiti odštetu. Sudovima su dakle dane upute u postupanjima, u tužbama prema novinarima. Čega se to sudovi sada trebaju pridržavati? Odnosno, moje pitanje je kako bi sve to moglo izgledati u praksi? Pa moglo bi izgledati u praksi da bi, kao što sam i na kraju prvog odgovora rekao, da bi jednostavno trebali primjenjivati ove preporuke da interes javnosti je iznad privatnog interesa kada govorimo o ljudima koji obnašaju javne dužnosti, od političara, mogu reći sudaca i svih drugih dužnosnika. Jednostavno, interes javnosti treba biti iznad interesa privatnosti. Jer mi smo do sad imali situacije da bi jednostavno pojedini političar ili neki dužnosnik bi se žalio na da je povrijeđen njegov privatni interes, on bi tužio pojedinog novinara, medije i suci bi uopće neki od njih, naravno naša nije namjera generalizirati sve, jednostavno nisu ili željeli shvatiti ulogu medija kao javnog dobra onih koji rade interes u javnosti, presuđivali su na štetu novinara i medija. Imali smo neke vrlo, ono da ne kažem, bizarne, skandalozne presude. Imali smo situaciju koja je rečena i u vašem prilogu uvodnom, da su se jednostavno tužili nakladnici, konkretno recimo Jutarnji list, zbog autoriziranog intervjua s jednim političarem, jer se jedan istaknuti član i sudac osjetio prozvanim, iako ga niko nije spomenuo, i tužio je medij i dobio je tu presudu. To je jednostavno takve tužbe koje su, kažem, i u njima su sudjelovali i suci i mnogobrojni političari, najviši dužnosnici vlasti su jednostavno imali za cilj zastrašivanje novinara, zastrašivanje medija, istrpljivanje, jednostavno, da tako kažem, njihovo uništavanje. A znamo da su novinari oni koji trebaju biti interes u javnosti, posebice istraživački novinari. Ako pratimo evo zadnje dane na političku scenu u Hrvatskoj, brojne afere i ministar uprave podnio ostavku, jednostavno mediji su bili ti istraživački novinari koji su odigrali glavnu ulogu, a politika je bila ta koja je svim sredstvima htjela jednostavno ignorirati činjenice, ali pritisak javnosti, odnosno pritisak medija je bio toliko velik da je na kraju u ovim nekim slučajima politika je kapitulirala. Hoće li dakle odluka Ustavnog suda i njena primjena ojačati slobodu govora u Hrvatskoj? Znači li to manje ograničenja u slobodi izražavanja, manje pritiska na novinare, manje cenzure ili autocenzure? Pa naravno, situacija u Hrvatskoj već duži niz godina nije dobra. Iako smo članica Europske unije, društvo se radikaliziralo. Osim toga, članak 38 Ustava Republike Hrvatske omogućuje slobodu izražavanja. Međutim, novinari, mediji, svi zajedno smo bili izvrgnuti velikom pritisku. Mi vjerujemo da će ova preporuka koju pozdravljamo ipak naići na plodno tlo i da će redovni sudovi, ponavljam, trebati primjenjivati ovu praksu. Što će u konačnici bi trebalo dovesti do toga da bi neke mnoge pokušaje i tužbi trebali biti u startu odbačeni, to bi moglo dovesti do toga da se smanji broj sudskih
procesa u Republici Hrvatskoj. Ali ja bih ovom prilikom želio nešto drugo napomenuti. S obzirom da je novinarstvo, odnosno mediji su već dugi niz godina na globalnoj razini ugroženi, ovih dana je u Londonu bila velika međunarodna konferencija koju su organizirale vlade Velike Britanije i Kanade, gdje je bilo više od 100 predstavnika svih zemalja, novinara, odvjetnika, političara, koji su potpisali jednu prisagu za jačanje medijskih sloboda, za jačanje novinarstva. Ja želim reći da Hrvatska nije bila zastupljena na ministarskoj razini i mi u ime Hrvatskog novinarskog društva ovim putem pozivamo Vladu Republike Hrvatske da potpiše dokument koji ima za cilj očuvanje i jačanje novinarstva kao javnog dobra. Gospodine Zovko, hvala vam što ste govorili za Al Jazeera. Hvala vama, doviđenja.